Indijski lider je bio dočekan u New Yorku sa najvišim počastima. Nakon predvođenja Međunarodnog dana joge u Ujedinjenim nacijama, njegova sljedeća postaja je Washington, ovalni ured Bijele kuće i zajednička sjednica oba doma kongresa. Najviši američki diplomata kaže da dvije zemlje dijele specijalnu vezu, zabrinutost oko Kine i njenih rastućih vojnih ambicija. Vidimo naš odnos kao jedinstvenu vezu između dvije demokracije, najstarije u svijetu i najveće u svijetu, sa posebnom obavezom sada da pokažemo da naše vlade mogu služiti svim svojim građanima. Razgovarat će se o najmoćnijem rivalu Indije, Kini, o ratu u Ukrajini i o strateško-tehnološkom partnerstvu na poljima obrane, energije i istraživanja svemira. U Bijeloj kući očekivanja su velika. Mislim da imaju ozbiljne i konkretne stvari kojima mogu odnos dviju zemalja podignuti na novu razinu. Mnogo toga je fokusirano na obranu i na prijelomne najnovije tehnologije. O nekim ključnim pitanjima dvije zemlje imaju različite poglede. Indijski premijer Narendra Modi nesklon je da osudi Rusiju, koja je glavni izvor nafte i oružja za Indiju. Bidenova administracija je bila voljna to ignorirati. Mnogi kažu da bi Indija trebala barem na neki način podržati Sjedinjene Države i njene partnere u slučaju invazije na Tajvan. Indija je do sada izbjegavala tako nešto jer ne želi biti uvučena u taj sukob. Dakle, ima područja gdje su pogledi posve različiti, ali američka administracija pokušava umanjiti te razlike i primarno se fokusirati na područja gdje se slažu. Tu je i delikatno pitanje ljudskih prava. Human Rights Watch kaže da se Modijevo poštivanje za građanska i politička prava, citiramo, ozbiljno narušilo posljednjih godina. Hoće li Biden otvoriti to osjetljivo pitanje? Mislim da će to najvjerojatnije biti rečeno u pozadini. Ne vjerujem da će se od toga javno napraviti veliko pitanje jer neće htjeti ugroziti pozitivne strane odnosa dviju zemalja, ali vjerujem da će biti preneseno privatno i nijansirano. Biden će biti domaćin državnog banketa u četvrtak. A iz obzira prema svom vegetarijanskom gostu, Bijela kuća je dovela slavnog kuhara koji je specijalista za jela od bilja.